Poštovani gledatelji, dobra večer na početku novog izdanja Sportskog centra. Ostanite s nama i saznajte što vam danas donosimo u emisiji. Na početku emisije donosimo vam pregled tablice od proteklog vikenda u drugoj muškoj ligi Sjever u košarci. U rubrici 5 minuta zdravlja možete vježbati s Martinom i odraditi vježbe za cijelo tijelo. Danas u emisiji govorimo o biciklističkom klubu Bor. Sa mnom je u studiju tajnik kluba Ivan Vrbanić. Na košarkaškim terenima odigrano je 9. kolo. A poredak na tablici izgleda ovako. Na prvom mjestu je Podravac sa osvojenih 18 bodova. Koprivnica se nalazi na drugom mjestu sa osvojenih 16 bodova. Na začelju tablice nalazi se Vindija sa osvojenih 9 bodova i utakmicom manje. Dragi moji, vrijeme je za vježbu. Kao i svakog ponedjeljka donosimo vam vježbe koje samo za vas izvodi Martina. Danas možete odraditi vježbe za cijelo tijelo. Slijedi 5 minuta zdravlja. Lijep pozdrav iz rekreativnog centra Kreativna kutija. S nama su danas Dijana i Ana i moja malenkost Martina. Danas ćemo obuhvatiti vježbe iz prethodne rubrike i vježbe iz predprethodne rubrike. Dakle, radimo trening za cijelo tijelo. Radit ćemo osnovne obrasce donjih ekstremiteta i gornjih ekstremiteta. Krenut ćemo od nogu. Dakle, prva vježba koju ćemo raditi je najobičniji ravni paralelni čučanj. Stavite ruke na ramena, podignete laktove visoko i krenemo se spuštati. Dolje je udah, gore je izdah. Pripazite da vam koljena prate smjer prstiju. Potisak ide iz pete i vanjskog strana stopala. Leđa ravno, aktivan trbuh, ramena udaljena od ušiju. Svaku vježbu ćete ponoviti 8 do 12 puta. Opterećenje je individualno. Sljedeća vježba će biti iskorak u mjestu. Iz raskoračnog stava lijevu ili desnu nogu stavljate prema iza, prebacujete težinu na prednju nogu, prsti idu blago prema van i krenete prema dolje. Isto kao i u čučnju, potisak je iz pete i vanjskog strana stopala. Pripazite da vam koljeno ne prelazi prste, da ste opteretili prednju nogu, a potiskom čučnja, odnosno iskoraka, iz pete ćete maksimalno aktivirati vašu stražnicu. Pritišite trbuh, izravnajte leđa, pogled ravno i ovu vježbu kao i prethodnu ponovite 8 do 12 puta. Cure još dva. I zadnji. Sljedeća vježba, radit ćemo mrtvo dizanje na ravne noge. Dakle, kao i kod pretklona koji smo spominjali prethodnu rubriku, jako je bitno da se lomite u kuku. Zaboravite na ovaj pokret da tijelo ide prema naprijed i skoncentrirajte se na lomljenje u vašem zglobu kuka. Opet težinu prebacujete na pete kao i kod iskoraka i čučnjeva. Ruke su napred, koljena su otključana, dakle nemojte ih zaključavati i jako izravnavati. Mekano, ruke napred, namrestite prosturu, idemo prema napred. Spustite dolje do sredine vaših potkoljenica i malo eksplozivnije dignete gore. Idemo dolje i gore. Idemo dolje, stražnicu gurate prema nazad i u ovom položaju pripazite da vam koljeno idu prema van. Leđa su ravno, dolje udah, gore izdah. Sljedeća
Sljedeća vježbica vam je potrebno malo ravnoteže. Ako imate problem sa ravnotežom, ne bi bilo loše da se pridržavate ili za stolicu ili za stol. Ovu vježbu možete raditi i kod kuće, i u uredu, i u teretani, gdje god vam se vježba. Ruke na bokove, opteretite nogu koja vam je oslonačna, pri tome pripazite da vam kuk ne pobjegne u stranu. Lijepo vratite, fiksirate zdjelicu, izravnate leđa, stisnete maksimalno trbuh, dignete koljeno prema gore, ispružite nogu maksimalno, vratite koljeno nazad i spustite prema dolje. Idemo dva, ispruži, tako i vrati. Tri, ispruži i vrati. Kod ove vježbe je dosta interesantno to što ćete više osjetiti nogu koja je pod navodnike pasivna nego ova noga koja radi, koja je aktivna. Pogotovo stražnja. Radite polako i smireno. Dobro, odradili smo donji dio. Uzet ćete ponovo vaše opterećenje i prelazimo na gornji dio. Ponovit ćemo vježbe koje smo radili zadnji put. Dakle, krećemo od biceps pregiba. Ispružite ruke naprijed, maksimalno fiksirate nadlaktice uz vaše tijelo, izravnate leđa, zdjelica unutra, aktivna stražnica kao i aktivan trup. Udah i dolje polako. Dva, tri, četiri, još dva, ovim hvatom, zadnji, idemo hammer hvat. Dakle, dlan prema dlanu. Još dva, zadnji i zadnji hvat, dlanovi okrenuti prema tijelu. Idemo zadnji, odlično. Iz ovog položaja najprirodniji način spustite se dolje u pretklon, okrenete dlan prema dlanu, dignete laktove visoko, pogled prema podu i izdužite podlakticu i vratite ruke do prsa. Idemo dva, izduži i vrati. Tri, četiri, idemo još četiri, izduži i zadnji, bravo. Ispružiš ruke, podigneš gore, krećemo na rameni pojas. Dignemo ruke, popravimo im kutem, zdjelica unutra, aktivno sve što treba biti aktivno i dižemo gore. Lijepo izdužiti i lijepo povući. Koncentrirajte na lopatice. Još jedan. I zadnja vježba za gornji dio, veslanje u pretklonu. Dlan okrenut prema vašem tijelu, dignemo gore i ispružimo prema gore, laktovi što više, i lakše prema tijelu, ne ih odvajati. Spajamo lopatice. I zadnji. Dobro. Sa mnom je danas u studiju tajnik u biciklističkom klubu Bor Ivan Vrbanić. Lijep pozdrav i dobrodošli u emisiju Sportski centar. Lijep pozdrav, dobro večer vama i gledateljima. Ovaj vikend proslavili ste 10 godina, pa evo predstavite nam klub. Tako je, znači ja sam tajnik biciklističkog kluba Bor iz Virovitice, znači koji je osnovan 2008. godine, a upravo su baš, znači ovaj vikend smo proslavili tih 10 godina postojanja, u kojima smo napravili vrlo mnogo. Mislim, moglo bi uvijek naravno više, ali mislim da smo napravili puno za biciklizam u ovome kraju. Kako ste došli na ideju da osnujete klub? Pa, znači, te 2008. to je u biti starija ekipa, se tada počela voziti na biciklima i oni su u biti krenuli sa free ride-om i downhillom, koje su zapravo discipline u suštini ko će se prvi spustiti niz brdo. I tu su onda biti kako se već oformila nekakva kritična masa, onda su odlučili da osnuju i biciklistički klub, da bude to znači
neki pravni oblik gdje bi onda mogli tražiti neke financije možda i gdje bi se to u biti napravilo kako treba. Recite nam, kakav je biciklizam u stvari sport? Pa biciklizam je jedan super sport, znači svatko se može poprilično jednostavno uključiti u biciklizam, a znači stvar je o tome što može biti i individualan i timski, znači možete i sami se voziti, možete se voziti i sa ekipom, ovisi o vašim preferencijama i zapravo biti najbolje možda čak i kombinirati, a inače su biciklisti po meni najbolja vrsta ljudi, zato jer znači vi možete nikoga ne poznavati u biciklizmu, ali ako vidite nekoga biciklista i počnete pričati s njim, imate osjećaj kao da ste prijatelji već 10 godina, zato što imate tu jednu stvar koja vas povezuje, tako da, kažem, mislim, po meni su biciklisti najbolji ljudi. Ne zato što sam i sam. Recite mi, zašto je biciklizam dobar za zdravlje? A biciklizam je dobar za zdravlje zato što manje više radite sa cijelim svojim tijelom, naravno biti najviše nogama, ali dobar za cijelo vaše tijelo i pogotovo recimo dobar za ljude koji bi htjeli izgubiti određenu kilažu, zato što nije biti osjetljiv, znači na zglobove i na koljena, tako da je, tako da je to bolji sport nego na primjer trčanje za ljude koji žele skinuti kile, a i općenito biti znači za nekakvu kondiciju i izdržljivosti biciklizama kao biti nekakva osnova koju bi trebalo raditi. Recite mi, kako izgleda trening za bicikliste? Trening za bicikliste? Pa kod nas uglavnom izgleda tako da se dogovorimo za nekakvu vožnju i odemo odraditi rutu koja je uglavnom znači brdska ruta, znači gdje se idemo malo se penjemo i ispuštamo po nekim makadamskim putevima kao zagrijavanje i onda odemo na stazu pušarana i tamo da napravimo krug ili dva, ovisi kako se osjećamo. Što je zahtjevnija staza, to je bolje? Pa je, ovisi kako kad, ovisi kako se osjećate, ne znam. Mislim, nekad je dobro voziti samo ravnice, ali opet niste onda nagrađeni s tim nekim spustom, jer biti ako idete uzbrdo, morate ići nizbrdo, a u biti većina biciklista preferira nizbrdo, makar ima i onih koji vole zapravo čak i više uzbrdo, ne znam. Nisam nikad shvatio te ljude, ali uglavnom većina više voli nizbrdo ići. Logično je i to da se više voliš spustiti dolje nego se penjati. Da, da. Recite mi, koliko imate članova u klubu? Ove godine imamo 37 članova, a to uglavnom je taka nekakva brojka, znači 30 do 40 članova godišnje. Ova je brojka, znači službenih članova, ali mi imamo oko nas i puno ljudi koji nisu čak ni biciklisti, ali su tu su i druže se s nama, idu na radne akcije. Da. Tako da ne znam, mislim da imamo tu nekakvu energiju koja okuplja ljude i kojima se sviđa u biti biti s nama i raditi s nama i družiti se, tako da mislim da u biti tu nekakvih 40-50 ljudi u biti je recimo nekakva ekipa koja okružuje klub. A koje dobre kategorije imate? Dobre kategorije, pa trenutno smo 18 plus u biti. Nažalost, nemamo baš toliko mladih ljudi koliko bi htjeli. To je nešto što nam je u biti stalno nekakvi cilj što bi htjeli ući u mlađe domne skupine. Imamo nekakvih ideja i planova, samo što nikak da to napravim jer to naravno zahtjeva i ljudstvo i vrijeme. Ali mislim da ćemo se probati sljedeće godine to stvarno malo potruditi jer mislim s vremenom kako je ekipa starija, više se i malo to razvodnjava i treba nam uglavnom svakako nam treba svježa krv i bilo bi dobro isto da krenu s nama na utrke i biti da se uče i voziti jer natjecanje je opet drugačije nego kada se voziš ovako normalno. Recite mi koliko imate natjecanja i gdje se natječete? Pa mi kao klub uglavnom se natječemo u Slavonskoj brdskoj biciklističkoj ligi Giants, znači to je lokalna biciklistička liga u koja okuplja sve klubove Slavonije, tako da se vozimo znači od Virovitice, Donji Miholjac, Osijek, Požega, Slavonski Brod, znači to su biti nekakve utrke i plus što idemo ovako na nekakve maratone tipa ne znam u Bjelovaru, Petrinju, išli smo na Uvati Vitar, na Brač, u Gorski Kotar i tako vidimo. Ima vas po cijeloj Hrvatskoj. Da, ima nas zapravo po cijeloj Hrvatskoj, vidimo, da, ovisno događaju. Van idete na natjecanja? Van? Da, izvan Hrvatske. Ne, nismo još bili vani. Bili smo biti Bosni i Srbije, nešto tamo, bile su jedna dvije utrke, ali uglavnom smo lokalno. Kako ste zadovoljni radom kluba? Radom kluba? Pa zadovoljan sam. Znači, mislim da
Koliko je to moguće s obzirom koliko nas ima i kakve financijska sredstva imamo, mislim da radimo sa maksimalnim kapacitetom. Naravno, uvijek to može biti više i bolje, ali kažem, mislim, to zahtjeva i vrijeme ljudi koji treba biti spremni odvojiti svoje slobodno vrijeme za klub, a isto tako i financijska sredstava treba isto poprilično da bi se nešto moglo napraviti. Kako se financirate? Imate li podršku lokalne zajednice? Imamo znači podršku i lokalne zajednice kroz športsku zajednicu grada Virovitice i turističku zajednicu grada Virovitice. Ona nam je znači pomogla u organizaciji Push Iron Outdoor Weekenda i znači još razno razni sponzori, donacije, članarine od članova, sve to biti nekakva tak masa koju onda skupljamo. Evo, spomenuli ste Put Šarana, pa da čujemo kako ste došli na tu ideju da organizirate, s kojim ciljem. Pa znači, kako sam rekao, znači to 2008. kako su osnovali biciklistički klub, radili su biti te freeride i downhill staze, znači tamo na Lončarici je bilo nešto na početku. I onda u biti kako su kretali prema tim XC vožnjima, onda su htjeli napraviti jednu XC stazu, pa su se odlučili za lokalitet, znači Virovitičkih ribnjaka, koji je u biti zapravo idealno mjesto za to, zato što imamo tamo predivnu prirodu i šumu, i imamo dovoljno brda, znači gdje bi se nešto moglo napraviti. Tako da su kraj 2010. su biti krenuli sa nekakvim idejnim planovima, trasiranjem prvime, i onda od 2011. do 2013. se tamo održalo jako puno radnih akcija gdje se, znači, to se sve ručno napravilo sa alatima. Znači, mislim da smo računali preko nekih 650 sati inicijalno je trebalo da se napravi tih 11 km staze koji se rada okružuju, znači, svih 9 virovitičkih ribnjaka. I zapravo je to jedinstvena staza u Slavoniji, zapravo čak i cijeloj Hrvatskoj, pošto je cijelih 11 km je single trail, a to je, znači, u biti uska staza širine jedno pola metra. Tako da takšta nema baš tu kod nas i uglavnom zapravo svatko kogod dođe isproba stazu, a da je prvi put vozio je oduševljen njom. I s tim, znači s tom stazom se biti onda krenulo i organizirati utrke u sklopu te Slavonske biciklističke lige. I to mislim da je 2012. je bila prva utrka. I u biti nakon toga je svake godine smo imali sve više i više natjecatelja i znači zadnje dvije godine se to pretvorilo u Push Iron Outdoor Weekend, gdje smo osim znači, biciklizma dodali i trčanje. I to smo isto, znači i ove godine smo već imali znači, i najviše biciklista i najviše trkača do sada na tom natjecanju. Evo, recite mi, kako ste zadovoljni pozicijom kluba na ljestvici? Pa znači, BK Bor je ove godine bio na šestom mjestu u sklopu lige i to nam je zapravo najbolja pozicija do sada. Zadovoljni jesmo. Možda nismo fulali još koju utrku, mogli smo biti još malo i višlje, ali u globalu smo zadovoljni. Imate po prvi puta i prvakinju u ženskoj kategoriji? Tako je, da. Znači, Mateja Cah je prva u ženskoj kategoriji ove godine u ligi i to je zapravo prvo mjesto. Ne samo u ženskoj, nego zapravo u svim kategorijama nam je to zapravo prvo mjesto klubsko. Koliko je potrebno u stvari trenirati da bi ostvarili neke iznimne rezultate u biciklizmu? Za iznimne rezultate jako puno. Znači, mi smo zapravo ovdje rekreativci svi i znači tu si jako si ograničen i sa svojim slobodnim vremenom i zapravo pravi biciklisti se voze svaki dan, imaju striktnu prehranu, striktno vježbanje, a mi smo ipak tu malo opušteni i pokušavamo se naravno voziti što više. Neki od nas imaju trening planove koje se onda toga pridržavaju, ali većina nas uglavnom sjedne na bicikl i ode se voziti i zapravo, što nije zapravo najbolje, jer nije to ono nekako sistematično, nego ono kako se osjećaš, tako se voziš. Da. Tako da ono, tako nekakve to prike kod nas. Kakvi su vam planovi za dalje? Planovi za dalje? Planova puno, ideja puno, ali kažem, vrijeme i ljudstvo, financije, sve je to nešto što moramo uvijek ukalkulirati u te naše planove. Pa plan je dalje, znači, Push Iron Outdoor Weekend organizirati, znači, biciklijade i dalje ići, znači, na što više moguće natjecanja i u biti planove isto tako, znači, početi raditi sa mladima, to jest održati neke prezentacije možda po školama, po učeničkom domu, gdje bi možda uspjeli dobiti i nekakvu onda mlađu ekipu koja bi se uključila u biciklizam.
Hvala vam što ste bili gost danas u našem studiju. Pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala vama. I za kraj pogledajmo video sa natjecanja biciklističkog kluba Bor. Ain't shady baby, I'm hot like the prodigal son. Pick up at the leany, meany, money, moe and flower, you're the chosen one. Bivši hrvatski reprezentativac, a sada izbornik muške juniorske reprezentacije Hrvatske, Davor Dominiković pozvao je igrača Virovitice Luku Moslavca na okupljanje reprezentativaca. Prvenstvo će se održati u Poreču od 18. do 23. prosinca. Proteklog vikenda održano je državno prvenstvo u powerliftingu i bench pressu u Đurđevcu. Na natjecanju su nastupili i natjecatelji iz powerlifting kluba Virovitica i ostvarili iznimne rezultate. Osvojili su 10 zlatnih medalja i jedno srebro. Virovitička katolička klasična gimnazija nastavu tjelesne i zdravstvene kulture, za razliku od ostalih osnovnih i srednjih škola s područja grada Virovitice, provodi na jedan potpuno drugačiji način. Umjesto klasičnog sata izašli su iz svoje školske zgrade i za svoju fizičku aktivnost na nastavi odabrali ni više ni manje nego kuglanje. Četvrti tjedan za redom učenici katoličke klasične gimnazije u Virovitici, u nedostatku adekvatnog prostora, na svoju nastavu tjelesne i zdravstvene kulture odlaze u kuglanu. Jedinstveni je to primjer održavanja tog nastavnog sata u Virovitici, koji su s oduševljenjem dočekali svi učenici.
I jako mi se sviđa, isprva mi je bilo ono, a kuglanje, šta ćemo mi tamo, to je dosadno. Ali kad dođeš tu i kad vidiš kako je, ono, sam želiš, jedva čekaš taj četvrtak da odeš i kuglaš i super je. Izvrsno iskustvo i prije svega, da nismo došli ovdje na nastavu, ne bi nikada ni došao ni probao kuglati. Ja inače nisam tip koji ono, voli tjelesni, iskreno, ali sviđa mi se ovo zato jer je potpuno drugačiji način određivanja nastave tjelesnog i sviđa mi se zato je ovo nešto novo, nešto što ja osobno nikad ne bi odabrala, ali evo, hvala profesor. Do sada je 80 učenika te škole probalo kuglati, a na parket Virovitičke kuglane odlaze svaki drugi tjedan. I sve to pod budnim okom njihovog nastavnika, ali i trenera kuglačkog kluba HVIDRA iz Virovitice, koji im daju smjernice kako bi bili što uspješniji u tom sportu. Nije tako teško, mislim treba ono znati s rukama, da kugla ode točno, a da, nije uglavnom teško. Mislim da je sam bitno centrirati, ono da bude ti u sredini, da bi nešto pogodio i pa mislim da je to to. To je lijepo, da se djeca u stvari bilo kakvim sportom bavi, ali kuglanje ko kuglanje i zahtjevan sport, mislim naporno, treba trenirati, pa da postigneš nekakve rezultate. Jel? A pošto oni sad imaju kaugu nekakvu sa ovima dvoranama, ni završena ovo ono, to je super. Koncept drugačije nastave tjelesnog započeli su u toj školi još prošle godine, kada su učenicima odlučili ponuditi nešto novo. Lani je to bio fitness, ove godine to kuglanje, pomalo zaboravljeni sport. Ove godine hajmo još biti kreativniji, tako da smo nekim slučajem došli do informacije da je moguće da dođemo ovdje u kuglanu, čak i poželjno zbog promocije samog sporta kuglanje. A s druge strane, ono što mi neprestano pokušavamo u školi je davati neka nova iskustva učenicima. Vani kad jesmo onda igramo odbojku svaki dan, tako da ono, nije mi to sad, ono, već je postalo uobičajeno, pa mi nije toliko fora, a ovo tu kad dođemo, ono, sve se natječemo jedni protiv drugih, pa ono, fora je. I kad su već tamo, iako neki tvrde da nije bitno, svi se vesele pobjedi. Vrlo je važno pobjediti po meni, mada ono kad se slegnu strasti onda ti je možda i žao zato što druga ekipa ono bila potištena, nije više ni pričala o tome dok smo se mi tamo zabavljali jer smo pobjedili i u principu to smo okusili danas jer mi smo bili najlošiji dok na prvom kuglanju smo mi bili najbolji. Dok će najbolje odmjeriti snage na kraju školske godine i završnom turniru između razreda gdje će se vidjeti tko je savladao kuglačke osnove, a tko i nije slušao upute. To smo rekli da je jedan njihov trening koji će zadnji tjedan škole kulminirati u jednom školskom turniru gdje će i curice i djevojke i dječaci ogledati se u jednom školskom turniru da se vidi koji razred je najbolji. A tko zna što će odabrati nakon kuglanja? Jer izbora je mnogo, a njihovo kreativno promišljanje dokaz je da tjelesna i zdravstvena kultura ne mora uvijek biti ista. Stigli smo do kraja večerašnje emisije Sportskog centra. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili uz nas, a mi se vidimo ponovno za tjedan dana.